Rak dojke najraširenija je zloćudna bolest kod žena. Prema statistikama u Hrvatskoj, svaka 10. žena oboljeva od ove opake bolesti. Među njima je sve više onih mladih. 41-godišnja Romana svakog mjeseca dolazi na sastanke kluba žena liječenih od karcinoma dojke. Kaže, godinama se redovito sama pregledavala. Napipala je kvržicu kojoj nije pridavala posebnu pozornost. Tek nakon nekoliko mjeseci odlučila je otići na ultrazvuk. Dijagnoza je bila rak dojke. Tada je imala 38 godina. Nisam znala šta mogu očekivati, šta je to u biti, jer koliko sam bila upoznata, toliko nisam znala sve te detalje šta bi mi moglo biti. Tek kad su mi tu rekli u biti šta kako, mislim da tek kad je kemoterapija krenula, da mi je onda tek pomalo počelo dolaziti, ono što kaže, do mozga. Sve je dalje išlo po hitnom postupku. Prošla je kemoterapiju i zračenje. U svemu, kaže, pomoglo joj je iskustvo drugih žena koje je susretala. Najteže je bilo, znači, to sve što se događa pod kemoterapijom, od slabosti mučnina do opadanja kosa, svih dlaka na tijelu. Moraš živjeti, moraš nastaviti, a ne možeš. I eto, uspjela sam nekako. Nakon teške borbe prošle godine rak je metastazirao. Trenutačno je pod terapijom. Romana je i dalje optimistična. Znači, najgore je zatvoriti se u kuću i samo misliti, razmišljati, onda svakakve misli padaju i treba nastaviti jednostavno živjeti. Nada Đurinec oboljela je prije 16 godina. Danas, nakon svega, kaže da je najviše zabrinjava to što sve više mlađih žena oboljeva. Kad vi vidite kako one se nose s tim, kako su one vesele. Mislim, ja sam uvijek vesela, tako da to ne treba komentirati, ali kako one uživaju, razumijete? Bez obzira kad se bori, bez obzira da li će živjeti mjesec dana ili će živjeti sljedećih 20 godina. Ali one jednostavno slave život, eto. Mira Blaženović, predsjednice kluba žena liječenih od karcinoma dojke. I sama je oboljela prije 25 godina. Kaže, klub je ženama velika potpora jer, dodaje, teško je to breme s kojim se treba znati nositi. Unutar lige osnovan je klub i zahvaljujući još uvijek, ja mislim, Hrvatskoj ligi koja je savila tako jedno toplo gnijezdo gdje se mi nalazimo mjesečno, gdje dijelimo svoje uspjehe, svoje tuge, svoju potporu jedna drugoj. Mi znamo jedna u drugoj i obiteljske probleme i zdravstvene. Pomoć smo baš i danju i noću. Sve sugovornice upozoravaju. Rak dojke najširenija je zloćudna bolest kod žena i ne pita za godine. Onda bi poručila ženama, nek se ne igraju ruleta svog života. Jer ni mi koje smo u klubu nismo niti razmišljali, niti u najgorem slučaju pomislili da će nas ta pošast zahvatiti. Sve priče ovih žena zna profesor Eljuga, predsjednik Hrvatske lige protiv raka. Evo, i dok ste gledali prilog, komentirali ste i, mogu reći, dečkima, tenorima, objašnjavali ko, šta, gdje, ali prije emisije, doktore, rekli ste mi, ajmo danas o pjevanju, mjesec dana, govorili smo o raku. Ipak, prvo da predstavim, osim profesora Eljuge, sa mnom su Đani Stipaničev, Marko Škugor, Marko Pecotić-Peco, tenori koji će za žene oboljele od raka pjevati na koncertu 4 tenora. Molim vas, podsjetite me, i 4. koji nije stao u studio je Vladimir Garić. Evo ga, pozdrav i njemu. Pozdrav. Doktore, rekli ste mi nećemo puno o raku, ali ipak uvodno moramo, jer to je razlog zbog kojeg ste i okupili ovu vrhunsku ekipu. Još jednom upozoriti, veliki problem. Statistike su... Hvala lijepa što ste nas pozvali. Ukratko ću reći zapravo pravi razlog 50 godina Hrvatske lige protiv raka. I upravo smo imali tiskovnu konferenciju kada je bio Marko Pecotić-Peco s nama tada i tada je snimljen ovaj razgovor sa ženama koje su članice kluba žena liječenih od raka dojke. Rak dojke, kao što znadete, vjerujem vi i mnogi, je na prvom mjestu pojavnosti zloćudnih bolesti kod žena. Nažalost, još malo trećina svih zloćudnih tumora kod žene će otpasti na rak dojke. No,
vratimo se ono što sam i rekao, koncertu u prigodi 50. obljetnice osnutka Hrvatske lige protiv raka, koji će biti 7. veljače. I ponosan sam, sretan sam da smo uskladili taj slobodni termin baš 7. veljače i da imamo snažnu podršku od predsjednice grada Zagreba i gradske skupštine. Moram posebice naglasiti, ne samo verbalnu, oni su dali i ono što se kaže tvarnu podršku. A prava podrška, to su evo, ovi naši tenori. Marko, ti si bio i na vi ste bili na preskonferenciji, ispričavam se. Ma dobro, trebala bi mi. Trebala bi mi. Dakle, vi ste bili na preskonferenciji i evo, svi ste se odazvali u ovu stvarno humana gesta. Pomoć ženama, pomoć Lige protiv raka. Naravno, mi smo uvijek tu i dosta nas ljudi zovu za svakojakve humanitarne i akcije, ali uvijek je tu veliki problem uskladiti vrijeme i zbog toga smo ovako rano i počeli sve to skupa pripremati. Mi se ovako već u mislima, ja to volim nazvati, razmišljamo jedni o drugima nekih godinu dana od našeg prvoga nastupa koji je bio u Zagrebu, tako da je ovo sada jedan koncert koji će biti kruna i nas kao tenora, da pređemo na neku novu stepenicu, a i naravno velika nam je čast biti na tako jednoj velikoj proslavi 50 godina jedne udruge najstarije u Europi na ovome dijelu. Ja sam na tu preskonferenciju došao onako malo sa strane da vidim o čemu se radi i sve, ali kako je presica išla, tako sam bio svjestan svega toga što nas čeka, jer trenutno je 12. mjesec, zauzeti smo sa puno svojih obaveza, nismo baš stigli razmišljati o tome, ali sada smo posložili apsolutno i kako će izgledati program i ko će biti sve sa nama i tako da je sve sada spremno, samo trebamo privući što više ljudi i obećati im spektakl. Evo, drugi Marko neka nam kaže najvažnije, najzanimljivije iz tog programa koji ste pripremili. Pa naš program je stvarno zanimljiv. Mislim da će ljudi moći uživati, da ima i od naših dalmatinskih, pošto svi smo mi pjevali u klapama i pjevamo dalmatinske pisme, pa od tih dalmatinskih do preko talijanskih kancona, stranih evergrina, recimo engleskih pjesama, do opernih arija, tako da za svakog po nešto. Biće lijepo. I Đani, tko će se još pridružiti osim četvrtog tenora? I još smo tu malo tajnoviti, jedan dio toga spiska još nećemo objaviti, ali od ovih ljudi koji su se odazvali, odnosno dama, definitivno Radojka Šverko zauzima posebno mjesto i posebno smo četvero veselimo nastupiti zajedno s njom. Biće zapravo poanta da smo četvero naš 4 tenora nastupamo sa tim solistima. Za sada su svoj dolazak trebali potvrditi i Zorica Konđa i Toni Cetinski, Nina Badrić. Dakle, jedna prilično, čini mi se, jaka ekipa koja bi ovako mogla i privući ljude, a i napraviti jedan zanimljiv program. Kontrapunkt da bude dečki. Evo, svi moji gosti danas su muški, ali Đani pogotovo vrlo često i gostovali ste kod nas u emisiji, uvijek se javljate kada su ovakve humanitarke i ovakvi vrijedni događaji u pitanju. Apsolutno, pa kao što je Peco rekao na samom početku, tu je najvažnije zapravo uskladiti termine i vidjeti da li smo u mogućnosti i sve ostalo je stvar samo dogovora, pomoći. Možemo na svoj jedinstveni način pjesmom definitivno da smo pozvani kao takvi da dijelimo tu svoju radost i taj svoj nekakav talent izvorni koji imamo i na ovakve svrhe. Profesore, to će sigurno se tražiti karte više. Meni je drago da zapravo najavljujemo i ovako dosta unaprijed u emisiji, ali mislim da je ipak važno reći, 50 godina rada Lige protiv raka je iza vas. Što u ovom trenutku možemo reći i što je najvažnije za daljnji rad? Ovako, ukratko, 42 godine sam osobno u Ligi, još 1 godina, pa ako Bog zdravlje u mirovinu odok, tako da bi mogao jako dugo pričati što je Liga napravila i što treba unaprijed činiti i raditi. One sve javno-zdravstvene kampanje koje je Liga pokrenula, mislim da su dale značajan doprinos u senzibiliziranju javnosti od potrebe odlaska žena, a u zadnjih 4, 5, 6 godina radimo i senzibiliziranje muškaraca u mjesecu studenom, onaj Movember, brkati studeni, da odlaze i na preglede prostate. Dakle, to je najvažnije, kao što ste vidjeli na panou, bolje spriječiti nego liječiti, to je i dalje jako važno. Što je Liga napravila ukratko? Udarila je temelje suvremenoj hrvatskoj onkologiji.
66. je osnovana liga, do tada Hrvatska država nije imala jednu jedinstvenu ustanovu za dijagnostiku, liječenje, znanstveno istraživanje zloćudne bolesti. Zahvaljujući velikanu Ivi Padovanu to smo sve dobili. I upravo 5. studenog ove godine smo otkrili njegovu bistu da bismo se zahvalili za sve to što je napravio. Naravno, liga ima brojne zadatke. Naravno, trebali smo imati ono što bi se reklo emisiju od 15 minuta, pa ne bi želio o tome sada dugo govoriti, ali što je najvažnije i dalje pripomagati koliko je najviše moguće kao najstarija udruga civilnog društva da incidencija uznapredovalog raka i mortalitet osoba u Hrvatskoj bude manji. Ja mislim da je to najvažnije. Hvala vam lijepa, doktore. Hvala lijepa tenorima. Vidimo se 7. veljače i vjerujem da će se stvarno tražiti karta više. Hvala lijepa.